Idemo uživo do Zagreba, tamo je naša Marina Barukčić. Je li Marina nakon sastanka sa upravom i nepoznato više detalja o ovoj aferi? Sastanak ministra Filipovića sa upravom INE trajao je sat vremena i svi su jasno i glasno rekli da ne žele ništa govoriti, tako da o detaljima tog sastanka ne znamo baš ništa. Možda ćemo nešto znati u srijedu kada i INA ima izvanredni nadzorni odbor, ali u ovom trenutku reakcije iz INE nemamo zapravo nikakve, osim one prve reakcije za sami vikend. Ministar gospodarstva samo je kratko uoči tog sastanka rekao da će on narediti tu izvanrednu reviziju same revizije unutar INE, unutarnje revizije i eksterne revizije, kako bi se zapravo vidjelo kako je moguće da gotovo 140 milijuna eura u dvije godine iscuri iz te najveće državne energetske kompanije, a da izgleda nitko to ne primjećuje, niti nadzorni odbor, niti uprava, barem se sada u ovom trenutku tako tvrdi. I sam ministar Filipović bio je 4 mjeseca u nadzornom odboru INE i on sam kaže da on ni na koji način nije bio upućen u ovu vrstu plinskog poslovanja. A ono što se događalo je da je zapravo prvo osumnjičeni, uhićeni direktor INE, Damir Škugor, je prodavao plin iz INE, koji, odnosno kupovao preko jedne druge novoosnovane tvrtke u Osijeku, plin iz vlastite kompanije INE za 20 eura po megavatu, kako bi taj plin prodavao na inozemnom tržištu za 210 eura po megavatu. To udružio se sa još 4 osobe, osnovali su posebnu tvrtku u Osijeku kako bi izvlačili taj novac, tako se barem sada sve čini prema ovim sumnjama, i taj novac završavao je na računima, njihovim računima, ali najveći dio, gotovo polovica, završavala je na računu oca Damira Škugora. I na preskonferenciji koja se prije nekoliko trenutaka završila ovdje u Ministarstvu financija, upravo se Ured za suzbijanje i sprječavanje pranja novca, novinari su pitali pa kako je moguće da oko više od 70 milijuna eura završi na računu jednog umirovljenika i da to nitko ne primijeti i da toliki novac iscuri iz jedne kompanije. Nisu nam mogli naravno otkrivati detalja, ali su rekli da taj novac jasno nije uplaćen u jednoj transakciji, da je uplaćivan kroz više transakcija. Nisu nam ni rekli preko koje kompanije se prodavao taj plin u inozemstvu, niti je li sa računa umirovljenika novac išao na druge račune. Te detalje žele zadržati za istragu USKOK-a, ali kažu sve je započelo tako što je prije oko 2 godine nekoliko hrvatskih komercijalnih banaka javilo poreznoj upravi da se događaju nekakve sumnjive prilično velike transakcije. I tada su oni počeli pratiti 16 računa u 8 banaka, prijavili su sve USKOK-u. USKOK je to nadzirao kroz ove 2 godine i došli su do toga da se zapravo plin iz hrvatske naftne kompanije prodavao i da se na njemu višestruko zarađivalo prema, dakle, sumnjama, što je, koje se naravno moraju još potvrditi. Istraga je upravo u tijeku, a porezna uprava dobila je priliku za povijesno najveću blokadu koju su, dakle, u 30 godina Hrvatske učinili u subotu kada je započela ova istraga. 1,8 milijuna eura su blokirali na, kako sam rekla, 16 računa u 8 banaka, ali i u 6 investicijskih fondova. Istraga je tek počela, prema hrvatskoj praksi ona bi mogla trajati poprilično dugo, pa čak i nekoliko godina, ovisi o svemu, ali kako doznajem, ovih 5 uhićenih i osumnjičenih su čak i praćeni, nadzirani, u smislu prisluškivani, tako da neće tu biti samo svjedoci i trag novca, nego i snimke telefonskih razgovora koje će u sudnici svjedočiti protiv njih. Hvala ti puno za sve informacije. Podsjećanja, naša Marina Barukčić uživo iz Zagreba.